Добър ден и добре дошли, моля ви ви доден, ще да се бе. Правилно слон. Извинете, ще има лоша камера, да се снимам си други телефона, ама ти лошам си изправя. Също имам пъти с батове, ти борна киселина, можете шло, като си не мърте, лепък. Кашик учини и едно котилно. Аз съм забрала на безобразно кучичо, така да... Сад. Лепък първо. Погледайте. Дори на ово телефона не е лоша камера, али е лошо осветление. Лоша са... Мало вече. У, не може да се стисне, защото е легко. Не мисля да е доволно. Шляките. О, изсути све, ще има това. И сад. Колеба ще пием. Добитно стане. Иначе, не сте знали, друго не съм снимам. Иначе съм обаче с школам. Контролни из енгелскок, па контролни из преддруж, контролни из математики, контролни из дръбскок, смо сада имали. Сега контролни, моля да смо учити лекция, нема ниче не да се даде. И добия съм куче, онай ко ме прати, а ние из школе, то си знае сега из школа, а онай ко ние из школа или ко ме прати, ако не се знали, da sam dobio kuće. Neću joj reći kako se zove što prosto ne želim. Mogla kažem ja, ali ja ne želim. U nekom drugom videu ćete možda je videti. Žensko je. To mogu to reći. Prvi što sam se zemlja. Ну, смотри, да. Я вот крылья. Лику треба да будет ставим. Лики би. Треба. Ovdje se malim. I neću više, zato što idemo na odmor za 26 dana. Zašto za 26 dana? Zato što krećemo
sa kumom, sa kumom šestog, ona ide kad i mi. Uveče mi stižemo u nedelju sedmog. 7. jula i tako. Pa, pitaću se zašto i za to neću moći. Možda ću snimati samo put. Put do tamo, ali ne verujem zato što ćemo napraviti pauze, pa ono, neću imati da ono, ovaj, ne joj bože, to ću ne vidjeti na ovom. Neću imati dovoljno. Ako sada, na primjer, da snimam na YouTube, a uključujem svoj internet, da će mi potrošiti svu sav kredit, tako da meni kredit treba. Aj, boli novo, na koji potrošim sam kredit, zato što tamo je roaming u Crnoj Gori. Idemo u dobre vode. A da, pomoći ću vam snimam. Kad sam u apartmanu, room tour ću vam snimati. Odmah čim dođem, tamo ću vam room tour snimati. Ali, kuma će kupiti 15-20 evra Wi-Fi, ne znam šta će nam. Ako smo tamo došli da se sunčamo, igramo vodi i to, plivamo, što bi se reklo, šta će nam onda Wi-Fi? Ja internet gledam tu stavom, tako da je dobro došlo, svaka čast tebi. Samo ne znam koje će biti šifra, ni ja ne znam jer nije znam od našeg, ali naše ćemo isključiti pošto niko ne može da dežura. Jedna godina je... drugarice, znate od koga već. Tu dežurala svaki put, a sad se ona iselila tako da nema niko da dežura. Sad ću tu dole na petu i spratu dva policajca, to je jako cool. Pa, na primjer, neko sad prijetno. Tu je, da kažem, tu je ceca koja je sad večera, prijetno s jednom. Evo, okej. Ja ću kilo onak, ja neću. Mislim, grozni slajm. Znači... Što je dobar slajm. Danas u školi... Jedna moja drugarica išta snima za YouTube, ona odvalila šipku u školu. Ona se zove Irina i pozdrav za nju i ona je snima. Kanal je Irina, ali ne zove se tako. Ali zove se tako. Dugo me neći. Ali ne zove se tako. Nego se zove... Andrijana, koja snima onoj drugarici i moja škola, neka koja je odvalila šipku. A u osnovom nekoj već na putu šipku pa je bila, i ona je kriva, ne, nije šipka bila. Znate kako je šipka bila malo... Ne možeš pravi. Ovo bi vidio da se neće dobro što ću sad sipati. Gotovo. Ja. Sve ono ko ovo da nije mi... slajm, nego već kolač. Oh,
to dobar. Ali mnogo se lepi, tako da moram ti ga ulepšiti. Mislim da je to zbog šljokica. Evo ga, stavim fail, koliko vidim. Neću više koristiti penu, zato što treba dati za odmor. Pred odmor da se... Da bi bilo to za ovdje. Ćao!